Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Protječe prvi tjedan otkako je Tomislav Tomašević i službeno postao gradonačelnik Zagreba. U tom kratkom razdoblju povukao je određene poteze koje su prokomentirali donedavni kolege u gradskoj skupštini Renato Petek i Tomislav Stojak. 10 je dana proteklo otkako je Tomislav Tomašević pobijedio u drugom krugu izbora za gradonačelnika Zagreba. Prema riječima gradskog zastupnika Renata Peteka, stanovnici metropole izabrali su promjenu. Nadam se da će gradonačelnik krenuti odlučno i snažno u borbi protiv onog svega što smo govorili da je loše u gradu. Trebamo prestati razgovarati o gradu Zagrebu i razmatrati konstantno da li je nešto bilo koruptivno, konstantno sumnjati na nepotizam. Nadam se da je to vrijeme iza nas, da ćemo početi sa konstituiranjem skupštine i predlozima gradonačelnika koji će se usvajati, rješavati gradske probleme. Petek osobno nije jako zadovoljan izbornim rezultatima koje je ostvarila lista SDP-a na kojoj je bio i on. Očito je naša lista, odnosno SDP, da tako kažem, i kažnjena zbog te poveznice koja je dugo godina stajala u zraku, da su neki ljudi koji su bili zaposlenici gradske uprave, povezani sa Milanom Bandićem i slično, i zbog toga je rezultat sigurno bio ispod očekivanja. Prema Petekovom mišljenju, problema oko stvaranja većine u skupštini ne bi trebalo biti. Sigurno će biti oformljena skupština, počet ćemo sa radom, već do ljeta će se donositi neke odluke na radnoj skupštini koja će biti, dakle, druga sjednica, i nadam se da će sve krenuti kao što je gradonačelnik i obećao. Imaće podršku za sve ono što je govorio u kampanji i vjerujem da ćemo krenuti u dobrom smjeru, a onda od jeseni kad se izaberu i novi pročelnici, da će on potpuno kroz tih 100 dana ovladati sustavom. Jedan od prvih poteza novog gradonačelnika bilo je obustavljanje postupaka javne nabave, što je prokomentirao i čovjek koji ima itekako puno iskustva u radu gradske skupštine. Pitanje je da li je to najbolji model, da se nešto zabranjuje, jer zabranama se ništa dobro ne može postići. Vi zapravo morate dobiti dubinski snimak, dubinski uvid i sve ono što se događa u gradu Zagrebu, pa tako i u postupku javne nabave. Grad je živi organizam, grad dnevno mora živjeti. Sve sastavnice grada, kako u holdingu pojedine podružnice, tako i gradska uprava, ima svoje dnevne potrebe, koliko god one bile ponekad možda i nerazumne građanima. Tako da treba vidjeti da li će ovo postići rezultat. Stojak je poželio sreću novom gradonačelniku, a osvrnuo se na zaposlenike u gradskoj upravi. Ko moraju početi nakon nekog vremena i vjerovati ljudima koji rade u gradskoj upravi, nisu tamo svi loši. Dapače, tamo je ogromna većina ljudi koji kvalitetno i dobro zna svoj posao raditi. I ne može gradonačelnik sve sam raditi. Mora početi vjerovati ljudima koji rade u gradskoj upravi. Oni su gradski službenici u službi građana, u službi javnosti i radit će sigurno svoj posao kvalitetno, ali morate im dati zadatke da znaju što će raditi. Konstituirajuća sjednica gradske skupštine, podsjetimo, 17. lipnja. Na njoj će prisegnuti nove zastupnice i zastupnici, a očekuje se da će biti oformljena skupštinska većina te biti izabran i novi predsjednik skupštine. Dobre vijesti stižu za roditelje bjelovarskih vrtićaraca. Grad Bjelovar planira u četverogodišnjem razdoblju cijenu pohađanja vrtića postepeno smanjiti na 300 kuna, a treba reći i kako prvi val pojeftinjenja stiže već 1. siječnja iduće godine. Posljednjih nekoliko godina grad Bjelovar intenzivno ulaže u predškolski odgoj. Tako je u posljednje 3 godine. U sustav dječjih vrtića na području grada Bjelovara uloženo 35 milijuna kuna kroz investicije u energetske obnove i provođenje raznih projekata i programa. Energetski su obnovljeni svi objekti gradskog dječjeg vrtića, što je donijelo i znatne uštede. Naime, zahvaljujući upravo energetskoj obnovi i smanjenim režijskim troškovima, dječji vrtić Bjelovar uštedio je samo u prošloj godini 167 tisuća kuna. Obnovljeno je, ako se ne varam, 14 od 18 osnovnih škola, što područnih, što matičnih. Što se tiče energetske obnove, obnovljen je gradski vrtić sa svim svojim objektima, smanjena je cijena sa 750 na 500 kuna, izgrađen je vrtić, dobro ste rekli, nakon nekoliko desetaka godina. Ono što mi imamo u planu u budućem razdoblju, to je zasigurno još više našim sugrađanima olakšavati i učiniti cijenu vrtića pristupačnijom, pa je tako 300 kuna nekakva cijena koju ćemo nastojati postići u ove 4 godine. Cijena vrtića već je smanjena na 500 kuna po djetetu, podsjetio je Brajdić, te je dodao kako će se u nova pojeftinjenja krenuti postepeno. Ići ćemo sa 1.1.2022. godine, to će biti prvi val snižavanja cijene, zatim drugi
kažem, krajnji cilj bit će 300 kuna po djetetu u vrtiću. Isto tako imamo u planu raditi u ove 4 godine nove vrtiće, aplicirati na fondove. Vrtić u Gudovcu koji je izgrađen, 90% smo dobili bespovratnih sredstava, tako da sad smo u fazi okrupnjavanja, traženja zemljišta, pogodne lokacije. Jedna bi bila dakle u Zvjercima, druga u Ždralovima. Čekamo raspisivanje natječaja i u ove 4 godine ćemo zasigurno aplicirati i izgraditi vrtiće. Kolika je potreba za slobodnim mjestom u dječjem vrtiću govori i podatak kako je novosagrađeni objekt dječjeg vrtića u Gudovcu bio popunjen do zadnjeg mjesta i prije službenog otvaranja. Kako bi obilježili skori završetak europskog projekta Učimo zajedno 2, u Kutini je organizirana kreativna radionica za djecu s teškoćama i njihove pomoćnike u nastavi, koji su bili financirani upravo preko spomenutog projekta. Tom prigodom još je jednom naglašena važnost omogućavanja pomoćnika u nastavi za djecu s teškoćama, koji je na taj način olakšan svakodnevni boravak i rad u školi. Nakon 4 godine provođenja bliži se kraj projekta Učimo zajedno 2. Zahvaljujući njemu povećana je socijalna uključenost i integracija 31 učenika s teškoćama u razvoju u 5 osnovnoškolskih odgojno-obrazovnih ustanova na području grada Kutine. Kroz projekt se financirala plaća za 31 pomoćnika u nastavi kroz trajanje cijelog projekta. 31 učenik s teškoćama u razvoju je imao svog pomoćnika u nastavi koji mu je uvelike pomagao u učenju, savladavanju gradiva te funkcioniranju unutar odgojno-obrazovne ustanove. Vrijednost tog projekta bila je negdje oko 5 milijuna kuna. Grad Kutina je sudjelovao na razini oko 8% u samom iznosu financiranja tog projekta, sve ostalo je financirano EU sredstvima. Veseli nas što kroz taj projekat preko 30 djece znači je bilo obuhvaćeno, kojima su ti pomoćnici u nastavi koji su financirani putem tog projekta pomogli da se oni uklope u rad obrazovnog sustava, znači da lakše pohađaju svoju osnovnu školu u učionicama u kojima su se nalazili. Da je jedan ovakav projekt itekako bio potreban, smatra i Tajana Sikaček, psihologica u Kutinskoj osnovnoj školi Stjepana Kefelje. Ovakav projekt je neprocjenjiv nama u obrazovnom sustavu. Naime, 9 djece u mojoj školi ne bi sigurno moglo funkcionirati, niti bi mogli imati kvalitetnu inkluziju. Kroz projekt Učimo zajedno 2 pomoćnika u nastavi imao je i Toni Rakić, koji je istaknuo kako mu je zahvaljujući pomoćniku u nastavi u školi puno lakše. Pomaže svašta. Pomaže hrvatski, nekad vjeronauk. I matematiku nekad. Kako bi obilježili uspješni završetak projekta u prostoru Kutinskog panka, organizirana je kreativna radionica za djecu s teškoćama i njihove pomoćnike u nastavi, koji su i tom prigodom pokazali da zajedno mogu postići puno toga. Inače, korisnik projekta Učimo zajedno 2 bio je grad Kutina, dok su njegovi partneri Razvojna agencija MRAV te sve kutinske osnovne škole. S obzirom da projekt službeno završava u kolovozu ove godine, svi jedva čekaju njegov nastavak. Grad Kutina je pripremio dokumentaciju za natječaj koji je u najavi, te se planira prijaviti 32 učenika. Nadamo se dobrim rezultatima te daljnjem omogućavanju i pružanju pomoći učenicima od strane pomoćnika u nastavi. Metalurški fakultet Sveučilišta u Zagrebu sa sjedištem u Sisku na europskoj karti izvrsnosti pozicionirao se provođenjem infrastrukturnih projekata Europskog fonda za regionalni razvoj. Riječ je o osnivanju Centra za ljevarstvo Simet i sudjelovanju u projektu Virtulab. Unatoč pandemiji koronavirusa i prilagodbi odvijanja nastave novonastalim okolnostima, ali i unatoč razornom potresu koji je teško oštetio zgradu Metalurškog fakulteta, u toj znanstvenoj ustanovi od projekata ne odustaju. Uspostavlja se i fizički centar za ljevarstvo Simet kao ustrojstvena jedinica Metalurškog fakulteta. Projekt je to koji provode u partnerstvu sa Sisačko-moslavačkom županijom. Naš Metalurški fakultet postao je gradilište u okviru našeg projekta Centar za ljevarstvo Simet. Taj projekt je financiran iz sredstava Europske unije, Europskog fonda za regionalni razvoj i u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija. Cilj ovog projekta je zapravo podići znanstveno-istraživačku izvrsnost, provesti organizacijsku reformu. Zašto izvrsnost? Naravno, metalurgija je polje koje kontinuirano napreduje. Traže se nove sofisticirane metode istraživanja, traže se
se razvoj, ali i inovacije. Naravno da to ne možemo postići sa nekom zastarjelom opremom. Upravo zbog toga trenutno su u tijeku građevinski radovi u okviru kojeg će se pripremiti, adaptirati prostor za prihvat nove visoko sofisticirane opreme. Znanstveno-istraživačka oprema procijenjene vrijednosti veće od 23 milijuna i 600 tisuća kuna bez PDV-a. Nabavljena je oprema za projekt Virtulab. Na svojevrstom je pak čekanju obnova zgrade fakulteta stradale u prosinačkom potresu. To znači da smo izradili protupotresni elaborat. Protupotresni elaborat s obzirom na godište naše zgrade, znači 61. Ipak je pronašao nekakva žuta, odnosno crvena područja, što zapravo znači da će zahtijevati cjelovitu konstrukcijsku obnovu. Nažalost, javni poziv za javne ustanove Sisačko-moslavačke županije još nije objavljen, odnosno javni poziv za petrinjski potres još nije objavljen, dakle trenutno čekamo to. Unatoč svemu, studenti su uspješno završili semestar. Kroz hibridni model nastave vježbe su se održavale kontaktno, bez obzira na stanje. Pokušali smo ipak osigurati sigurne prostore, tako da smatramo da neće biti problema oko polaganja ispita i naravno napredovanja kroz studij. Podsjetimo kako Sisačko-moslavačka županija i dalje dodjeljuje stipendije svim studentima koji se odluče za smjer metalurgija. No kao prvo pred znanstvenicima Metalurškog fakulteta je organizacija 19. međunarodne konferencije ljevača pod motom Ljudi – vrijedan resurs za razvoj ljevarske industrije, koja će biti održana 16. do 18. lipnja na Kemijsko-tehnološkom fakultetu Sveučilišta u Splitu. Slijedi pregled kratkih vijesti. Nakon razornog potresa u prosincu u Sisačko-moslavačkoj županiji prijavljena su 39.802 oštećena stambena objekta. Pregledano je 37.779 objekata. Neuporabljiva zbog oštećenja su 4.222 objekta, a za njih 4.496 koji su privremeno neuporabljivi potrebne su mjere hitne intervencije. Da će obnova nakon potresa biti duga, upozorava bivši sisačko-moslavački župan. Ono čime ja nisam zadovoljan i mislim da je to velika greška, organizacija kontejnerskih naselja. Mislim da je to velika zabluda, trebalo je na drugačiji način riješiti, smjestiti ljude i tu će biti problema do kraja godine. Mnogi ljudi u takvim uvjetima neće izdržati dugo i vjerujem da će tu biti i neki buntovi. Bivši župan procjenjuje kako će obnova nakon potresa trajati čak 10 do 20 godina. Općina Lipovljani, točnije tamošnje komunalno poduzeće Lipkom servisi, nabavlja novo komunalno vozilo za odvojeno prikupljanje otpada. Novi kamion Lipovljanima bi trebao biti isporučen do kraja srpnja, a njega će izraditi tvrtka iz Donjeg Kraljevca, koja je na javnom natječaju bila najpovoljnija za taj posao. Vrijednost novog kamiona za odvojeno prikupljanje otpada je gotovo 750 tisuća kuna s PDV-om. Taj iznos financirat će se u sklopu europskog projekta Zeleni Lipovljani, za koji je ostvareno sufinanciranje preko operativnog programa Konkurentnost i kohezija. Arheološko nalazište Sipćina u selu Okešinec ispod seoskih njiva krije tajne stare čak 2000 godina. Ondašnje antičko stanovništvo to je mjesto koristilo kao vilu koja je zajedno s vlasnicima i radnicima činila samodostatnu zajednicu. Općina Križ, ističe načelnik Marko Magdić, ima velike planove za budućnost ovog vrijednog nalazišta. Kada su 60. godina prošloga stoljeća lokalni seljaci iz Okešinca u blizini Križa lopatom udarili o kameni zid ispod tla, nisu ni slutili da su upravo nabasali na 2000 godina staru antičku vilu. Arheološka iskopina iz lokaliteta Sipćine u selu Okešinec jedina je iskopina za sad u blizini Križa na kojoj se vrše arheološka istraživanja. Iza mene možete vidjeti ostatke jednog zidanog objekta koji je dosta devastiran, nalazište u stvari cijelo dosta devastirano zato što je godinama bilo izloženo naravno oranju, tako da je to u stvari bila jedna sreća u nesreći što su ti nalazi izašli na vidjelo sa samim iskopavanjem, pa smo tako i doznali da se u stvari ovdje nalazi jedno nalazište. Napravljena je i geofizika i terenski pregled.
i temeljem svih tih zaključaka ustanovljeno je da se nalazište prostire na oko 1,5 do 2 hektara. Iskopavanjem se utvrdilo da je otkopani dio vile bio komunalni kupališni kompleks kojega je za svoje potrebe koristila ondašnja zemljoradnička zajednica, no ispod zemlje se krije još mnogo drugih dijelova vile. Za sada pretpostavljamo da je ovaj djelomično istražen objekt koji se nalazi oko 50 metara zapadno od nas, da je on u stvari služio za život vlasnicima vile ili naravno ljudima koji su vodili tu vilu. Ali naravno za potvrdu će nam trebati daljnje istraživanje. No on je dosta veći kako se vidi po geofizičkim istraživanjima i po ovome što smo istražili. Masivniji, bolji su bili, bio je bolje opremljen, znači pronašli smo dosta fresaka i takvih stvari. Arheološka istraživanja podržava i općina Križ koja ima bogate planove za iskopine onda kada one konačno ugledaju svjetlo dana. Dakle, naša nekakva ideja, vizija da bi od ovog dana sutra kompleksa i nalazišta napravili, dakle, jedan kompleks koji bi služio u edukativne, gospodarske, turističke svrhe. Naravno da je teško determinirati kad će iskopine biti dakle, gotove i privedene kraju do neke faze kada bi mogli nadograditi na sve ovo i neke nove objekte, ali u svakom slučaju dakle, već imamo neke idejne projekte na tu temu i imamo i neka očekivanja od europskih fondova u budućem razdoblju da bi iskoristili za ovakve namjene. Teoretizira se kako je antička vila u Sipćini, kao i ostale, bila samodostatna zajednica gdje su ljudi uzgajali žito i gojili blago. Daljna istraživanja ovog nalazišta mogu donijeti nove spoznaje o životu i tradiciji tadašnjega stanovništva. Predoziranje drogama. Kako prepoznati i što poduzeti? Naziv je edukativne brošure namijenjene obiteljima i bližnjima ovisnika o drogama. Njome se želi upoznati s postupcima prve pomoći kod predoziranja i kako da zapravo prepoznaju to stanje. Priručnik opisuje različite vrste dostupnih droga, njihov učinak na organizam, opasnosti koje mogu uzrokovati. Gradski ured za zdravstvo grada Zagreba, udruga HUHIV i Hrvatski zavod za javno zdravstvo izdali su edukativnu brošuru Predoziranje drogama, kako prepoznati i što poduzeti, kojom žele skrenuti pozornost na veliki problem ovisnosti u društvu o teškim drogama, ali i pomoći obiteljima i bliskim osobama ovisnika kako prepoznati znakove predoziranja te kako im spasiti život u kritičnim trenucima. Radi se o priručniku koji je nastao na inicijativu Povjerenstva za suzbijanje zlouporabe droga u gradu Zagrebu, a u suradnji sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo te u suradnji sa udrugom HUHIV, Hrvatska udruga za borbu protiv HIV-a i virusnih hepatitisa. Radi se o knjižici koja govori o predoziranju, naravno predoziranju o drogama, o tome kako predoziranje prepoznati i kako pomoći osobi koja se predozirala. Priručnik opisuje različite vrste dostupnih droga, njihov učinak na organizam, opasnosti koje mogu uzrokovati. Prvi simptomi predoziranja su promjena veličine zjenica, otežano disanje, promjena broja srčanih otkucaja. Knjižica je namijenjena onima građanima koji u svojoj okolini imaju neku osobu koja je konzument droga. Prema posljednjim podacima statističkima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo 2019. godine u Hrvatskoj se od ovisnosti o drogama liječilo 6858 građana, a u Zagrebu oko 1800. Kad govorimo o umrlim osobama od posljedica drogiranja, njih je bilo te godine više od 300, a čak 37 ih je bilo zbog predoziranja uslijed korištenja heroina. Upravo iz tog razloga napravljen je ovaj priručnik. On je taj koji će pomoći najbližim ljudima ovisnika i naučiti ih kako pomoći i spriječiti smrt njihovih najbližih. Predoziranje je posljedica konzumiranja prevelike količine droge, obično povezana s uzimanjem heroina. No koje se droge najčešće spominju kada se govori o predoziranju? Kad govorimo o predoziranju, onda kažemo da se najčešće zapravo radi o onim drogama koje spuštaju raspoloženje, takozvanim depresorima, i tu spada u svakako heroin, benzodiazepini, alkohol, ali i metadon koji se koristi u liječenju ovisnosti, te one droge koje su takozvane dizalice, koje podižu raspoloženje, kao što su to kokain, ekstazi, MDMA. Priručnik svi zainteresirani mogu preuzeti online na stranicama grada Zagreba
udruge HUHIV ili na stranici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dostupan je i u fizičkom obliku u pojedinim zdravstvenim ustanovama, a plan je da bude dostupan i u ljekarnama. Trg Bana Josipa Jelačića u Zagrebu domaćin je eko sajma Domaće najbolje. Središtem grada širi se miris domaće hrane, vina, likera, meda i ostalih proizvoda. Svoj obol manifestaciji daje 60 proizvođača iz cijele Hrvatske. Nakon što je Nacionalni stožer civilne zaštite relaksirao mjere, proizvođači su jedva dočekali izložiti svoje proizvode i približiti ih kupcima. Na središnjem zagrebačkom trgu počeo je eko sajam Domaće najbolje. Manifestacija okuplja 60 proizvođača iz cijele Hrvatske, a posjetiteljima se nudi široka paleta proizvoda. Središtem grada širi se miris domaće hrane, vina, likera i meda. Sabrali smo proizvođače iz, možemo nazvati, iz čitave Hrvatske. Znači to ima od sira, meda, rakije, likera. U biti prakticiramo da na tom sajmu se nalazi sve domaća proizvodnja. Nakon što je Nacionalni stožer civilne zaštite relaksirao mjere, ponovno je dopušteno održavanje sajmova na otvorenome. Proizvođači su jedva dočekali izložiti svoje proizvode i približiti ih kupcima. Od medova imamo sve od uljane repice, cvjetnog, livade, bagrema, kestena, šumskog meda, odnosno medljikovca. Najpopularniji među Hrvatima je svakako bagrem. Među Zagrepčanima je još jako popularan i med od kestena. Mi se bavimo ljekovitim biljem, imamo hladno prešana ulja, jabučni ocat, bučino ulje, znači biljne meleme, eterična ulja, znači sve što se tiče ljekovitog bilja i od biljnih proizvoda. Sve domaće, znači tradicionalno domaće, štrukli od jabuke, od sira, jabuka i jagoda nam je po novom. Imamo tu gibanjice od maka, od oraha, kokos čokolada, to su noviteti tipa kokos čokolada, pa je zanimljivo. I imamo salenjake i pogačica čvaraka. Evo nudimo vam sirupe, prirodne sokeće, sirupi su naše plantraže, nešto čajeva i ljekovito ovo bilje, aromatično i tako. To je to, i likerića nešto, malo džemova. Ono što imamo na plantaži, to i nudimo. Izlagači dijele mišljenje kako su sajmovi najbolje rješenje za plasiranje proizvoda i postižu više efekta neko prodaja preko interneta. Sve ovo kaj je po internetu, sad sve to ovisi kako se kogdje probil, ali nismo mogli ništa da bi bilo uspješno. Ako želite ugrabiti kapljicu dobrog vina ili razveseliti nepce suhomesnatim proizvodima, stignete to učiniti do subote. Radno vrijeme sajma je od 9 do 20 sati. Dolaskom ljetnih dana u Veliku Goricu i djeci će se omogućiti razni sadržaj koji će im ljeto učiniti veselijim. Od 21. lipnja gradski bazen Velika Gorica započinje sa programom dječjeg ljetnog kampa koji će trajati do 16. srpnja. Više o samom kampu rekao nam je voditelj gradskog bazena Darko Ćopić. Gradski bazen Velika Gorica otvoren je već treću godinu. U njemu djeluju i sportski plivački klubovi, a idealno je mjesto za održavanje ljetnih kampova, kakav će biti i ovaj koji će uskoro započeti. Djeca su nam jako bitna u svemu tome, u ovoj svojoj epidemiji oni su izgubili ono u biti s čime se većina bavi, a to je sportske aktivnosti kojih nisu imali proteklih, možemo reći, skoro dvije godine. Evo, mi već treću godinu za redom organiziramo ljetni kamp za djecu od 7 do 12 godina. Sami program djeci bi mogao biti vrlo zanimljiv i sadržajan. Program se odvija čim završi škola, znači od 21.6. i trajat će sljedeća 4 tjedna od ponedjeljka do petka. Program se odvija od 8 ujutro do 4 popodne, znači prije podne su naši polaznici od 8 do 12 sati u našoj gradskoj sportskoj dvorani, gdje imaju razne sportske aktivnosti u dvorani sa loptom, bez nje i sve ostalo. Onda imaju ručak, nakon ručka dolaze ovdje na bazen i oni koji znaju plivati, jasno da su u većem bazenu, imamo i manji bazen za neplivači, gdje imaju aktivnosti negdje do 3.30-4, kada imaju još jedan obrok i tada roditelji dolaze po njih i idu kućama. Program će trajati do 16. srpnja, a cijena ovog kampa ne bi trebala i suviše opteretiti kućni budžet roditelja. Ovaj program apsolutno mislim da je prihvatljiv, znači cijeli program od tjedan dana od 8 do 16 sati sa korištenjem svih rekvizita, sa korištenjem sportskih objekata, sa tri obroka, košta tjedan dana 500 kuna, znači to je po danu nekih 100 kuna, ja mislim da je to zaista više nego prihvatljivo za svu našu djecu. Ljetni kamp započinje 21. lipnja. Prilika je to djeci za igru, druženje,
a tko zna, možda i za stvaranje novih prijateljstava. U svakom slučaju, ljetni kamp koji organizira gradski bazen u Velikoj Gorici zanimljiva je stvar za djecu, a nakon naporne školske godine i oni će na lijepi način moći započeti uživati u ljetnim praznicima. Došli smo do kraja današnjih vijesti, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti, ostanite s nama, pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodan ostatak večeri.